Ja bih od srca želio zahvaliti predsjedniku Sabora, predsjedniku Hrvatske vlade, potpredsjednici, svim mojim kolegama, izaslaniku predsjednika, svim nazočnim, da sad ne spominjem, naravno mogu napraviti pogrešku. Sve vas iskreno volim i hvala vam, jer ovo je dio mog života, dio gotovo 14 godina jednih napora gdje smo svjedočili, kao što kaže gospodin profesor Horvatić, istinu, a istinu je vrlo teško svjedočiti, pogotovo u onoj fazi kad se ona stvara. Pogledajmo ovu lokaciju. To je Kupres. Kupres 92. godina, nigdje istine, 63 tijela mrtva. Moj prijatelj profesor Anđelinović, profesorica Definijsko-Janović i svi ovi divni ljudi, Ivan Grujić, svi koji su bili tu, zovu, ja u Americi, kaže, čujemo tamo da kreće jedna metoda koristeći DNA tehnologiju kako bi mogli utvrditi identitet ljudi. Ja zovem Rockville, tada najjače mjesto u Americi, gdje Institut američke vojske, oni kažu, nažalost, ne možemo vam puno pomoći, mi tamo sada krećemo sa Vijetnamom. Dakle, Hrvatska je krenula paralelno sa velikim Sjedinjenim Američkim Državama. 63 tijela koja su bila na Kupresu bila su u strašnom stanju. Obitelji su bile tužne, satima su čekale. U početku nisu vjerovale u metodologiju DNA. Očekivali od iste te metodologije. Možete vi dalje. Ovo je jedan od tih prvih radova koji je izašao, objavljen u Journal of Forensic Science sa uglednom grupom hrvatskih forenzičara i vodećih američkih, i negodu nakon toga je krenulo ono prvo svjedočenje u američkom kongresu, kad se pokazala istina, a ta istina bila da u tim grobnicama nisu podjednako svi ubijani, nego u igrom slučaju u tim su grobnicama Hrvati. To je bilo prvo priopćenje službeno u američkom kongresu o tome. Možemo dalje. Ovo je bila scena koja je uvijek moju skupinu ovdje iz Splita, na koju sam strašno ponosan i koji imaju veliku, veliku zaslugu za sve što se događa, kao i moji prijatelji iz Zagreba, iz Osijeka, iz Rijeke. Danas sam ja nekako u prvom planu, ali jedna velika je istina da sudski medicinari su napravili najveći iskorak. A mi forenzičari smo se, genetičari, samo priključili na tu jednu veliku priču koju su oni neumorno stvarali. Svako jutro puno članova obitelji koji su čekali istinu. A mi niti smo imali znanje, niti tehnologiju da im tu istinu možemo dati. Pogledajte, stotine tijela masakrirana. Nemate čak ono što mi zovemo zubni rekord. Nemate ništa. A treba utvrditi identitet tih ljudi, jer ti ljudi su ginuli za slobodu, a većina njih potpuno nevini, djeca, starci su bili ubijani. A onda vam se događale apsurdne stvari, da nakon velikog truda i rada nađete u grobnicama uzorke, kao što ste vidjeli malo prije, gdje su čak pomiješane životinjske kosti sa ljudskim kostima, kako bi se otežale identifikacije. DNA identifikacijom nikako dobiti taj profil i ne znate što je, a onda vidite se radilo o životinjskom. Ovo su uzorci koji mi najčešće koristimo i koji u principu daju dobar rezultat. Možemo dalje. Naravno, sve ovisi o broju stanica. Vi medicinari znate gdje je puno stanica, imate dobar rezultat. Zato mi uvijek volimo raditi sa zubima ili dugim kostima, za razliku od rebra ili kalvarije, gdje je mali broj stanica. Dalje. Ovo je jedan od prvih, ako ne i prvi službeni slučaj u Republici Hrvatskoj, svi ste čuli, ekipa, profesor Anđelinović, Definis Gojanović i drugi, i naši prijatelji iz Zagreba su radili. To je Duboki jarak, težak slučaj, velika tragedija, eksplozija, 6 tijela koja trebalo identificirati. Uzorci su bili spaljeni i veličine nekoliko centimetara i to je prvi put da je DNA u Republici Hrvatskoj službeno napravljen. Možemo dalje. Ovo je velika istina. Vi koji ste medicinari znate koliko je ta istina zapravo kompleksna. Ja sam na završetku mog doktorata zapravo spoznao koliko malo znam o genetici. A nakon svih ovih 15-16 godina sam još uvijek fasciniran tom snagom da samo 1% ljudskog genoma od 3 milijarde parova baza detektira i determinira ono što mi jesmo. To su proteini, to je naša funkcija, mogućnost da hodamo, da vidimo. Samo 1% genoma. Da li je korektno ono što su veliki Nobelovci govorili, da je 99% smeće? To malo ko može danas potvrditi kao istinu.
A što se onda događa? Još jedan veliki paradoks. Razlika između pojedinaca je 0,5%. Znači moja DNA od akademika Moguša samo 0,5%. Svi ostali smo potpuno jednaki. A tih 0,5% je dovoljno da možemo utvrditi identitet ljudima, da se možemo baviti podrijetlom naroda 40.000 godina unatrag i pratiti taj genetski zapis. Ovo što vidite ovdje su ključ. Jedna je genomska DNA koja dolazi pola od oca, pola od majke, a druga je ona značajna, to je mitohondrijska ta DNA ili hrvatski deoksiribonukleinska kiselina, osnovna temeljna materija. I odmah vam je jasno zašto vrlo često kad imamo spaljena ili uništena tkiva, dobiti te dvije kopije od oca ili od majke, zašto se prebacujemo na mitohondrijsku koja postoji do nekoliko tisuća kopija u stanici i uvijek ima dovoljno da utvrdi identitet. Čak u pojedinim slučajima nakon kremiranja. To literatura opisuje. Ono što je važno za mitohondrijsku, uvijek ide majčinskom linijom desetke tisuća godina unatrag. Ista je situacija sa Y kromosomom koji ide putem očeve linije i ovi naši rezultati koje smo radili u porijeklu Evropljana su bili Y kromosom. Ovo je velika istina o toj maloj molekuli dugačkoj oko 1 metar koja determinira našu prošlost, budućnost, vrlo egzaktno. Pogledajte kako izgledaju ti rezultati. Svaka ova baza je specifična za svakog od nas. Timin, adenin, adenin, timin i slično. A ovo što mi gledamo je duljina tih fragmenata. Ovo je, na primjer, moj, ovo je, na primjer, od moje prijateljice Katje Drobnić. I zato ona može imati ovdje jedan od oca, jedan od majke, a ovaj ovdje samo jedan ili igrom slučaja i otac i majka su imali isti alel. Ovo je sad dokaz, jedna priča koju su radili moj Šime, Marija i ekipa. Mjesto događaja. Jedna od ključnih stvari za vas koji ste u policiji, i ja moram pohvaliti hrvatsku policiju, iznimno kvalitetno radi, nije jednostavno jer treba primijeniti nove tehnologije, ali ovo je svakodnevna slika. Dolazite na mjesto događaja, koja je očito da se nešto događalo ovdje učeno, idemo dalje, pogledate karakterističan znak, znači ovdje curila kapala, ovdje tijelo vučeno, jel? Idemo dalje. I tijelo koje ima prikazane ulazne i kasnije izlazne rane od metka. I naravno, jedna prilika. Samo jedna prilika, jedan trag. Sjećate se O.J. Simpsona zbog toga što je loše rađen. Nikad nije pokazano da je on, da nije počinio to djelo. Nego su uvijek utvrđene samo one manjke te istrage koja je bila loše rađena. Idemo dalje. I ovo na glavi. Što je naime bilo? Dva brata su odlučila se riješiti oca. Pucali su u njega. Jedan je pucao, on nije preminuo. Nakon toga je drugi došao i sjekiru je koristio i napravio je ovu ranu na glavi. Obrana je napravila jednu cijelu situaciju koja je bila vrlo jasna, a to je dva su slučaja. Prvo, otac nije ubijen ni od metka, ni od sjekire, nego je transportiran do bolnice da se spasi, ispao iz kola hitne pomoći, udario je glavom i to je trag. I postoji vrlo velika razlika u tome da li se radi o pokušaju ubojstva, da se radi o ubojstvu ili se radi praktički o ispaljenju tijela i da je to razlog smrti. Molim dalje. I naravno, DNA je riješila sve. Jer u bunaru je pronađena sjekira, pronađen je trag krvi, biološki profil koji odgovara ocu. I ako hoćete, možete ići na biološki profil tko je držao sjekiru u ruci. U 15 minuta vam je slučaj riješen. Inače, uz briljantne odvjetnike imate neviđenu glavobolju. I to je istina koju forenzičari svjedoče. Možemo dalje. Evo ga. Možemo dalje. Slična je situacija, ja se sjećam u Americi. Sjećat će se velike priče. Predsjednik Clinton tijekom svog mandata dva velika procesa koja su oba rađena u Connecticut State Police sa našim prijateljem doktorom Leeom. Velika afera oko Monike Lewinsky dalje, taj famozni dres i trag sperme, a predsjednik je bio toliko dobro informiran da je u početku opovrgao, onda smo forenzičari rekli, čuj, pokazat ćemo da je to profil 1:10 milijardi, onda vam rekao, ok, ja priznajem, i su ga opet forenzičari brifirali i završio je sve dostojanstveno na način kako treba. Dalje. Ovo je priča, ali istina, kad kažem dalje, to je istina, on je priznao to, jel? Onda se dogodio jedan O.J. Simpson. Ovo mi je poslao svoju sliku iz zatvora dok je vođen taj cijeli proces i zapravo je nevjerojatno.
koliko je američka snažna istraga napravila pogrešaka. Nevjerojatno kako možete objasniti da krv koja je pronađena njegova na tlu, koja pripada u njegovoj kući O.J. Simpsona, i on kaže, čujte, ja svaki dan berem ruže, posjekao sam se, to moja krv. Vidite, tu ništa ne radi kao prilog, dokaz da je to njegova krv. Ali itekako je narušilo istragu kad je u tom malom fragmentu krvi pronađena jedna supstanca koja se zove EDTA. Vi medicinari znate, mi je koristimo u laboratoriju kad vam neko vadi krv, da se krv ne zgruša. Što ta supstanca ima raditi na podu? Očito da je neko želio pojačati dokaz i cijeli slučaj pada. Potpuno je irelevantno da li je O.J. Simpson ubio ili ne. Zato forenzičari imaju samo jednu priliku. Ako je krivo naprave, druga se ne ponavlja.